Da, samo ravno. Evo ga. Sad kao lijevo, ravno, desno, makar, ravno, stop, lijevo, stop, ravno, sliježe, samo sliježe, priđe, lijevo, ravno, desno, ravno. Malo desno. Ravno. Ne može čut. Drugi put. Desno, za ravno, desno, ravno, Ti si šta ličio nekom? lijevo, ravno, Tamo. lijevo, ravno, lijevo, malo lijevo, Ajde, zastavi. Jedan korak naprijed. Još jedan korak naprijed. Ali malo više upast. Opet tako. I sad u lijevo naprijed. Sad malo naprijed. Prema. Skroz lijevo. Lijevo, 4. pa lijevo, Pa ne, naprijed. Lijevo. Otuđe. Naprijed. Okreni se malo lijevo. Malo lijevo. Malo lijevo. I na lijevo. samo mali korak ravno i sad se izravnaj u desno. Izravnaj u Ne tako. Kreni se više prema desno. Tako. Nastavi šetak. Stop. Ajde malo u lijevo. Samo malo. Ajde. Podaj. Stani. Sad naše desno. Još. Stop. Sad naprijed jedan korak. Još jedan korak. Sad malo u svoje lijevo. Naprijed. Stani. Desno. Desno. Dobro. Sad ravno. Evo.